došli na kanal Kodeks Militarija. Kumulativno streljivo koristi takozvanu oblikovanu ili šuplju bojnu glavu da bi se probio oklop. Oba naziva su točna, zato što je takva bojna glava zaista oblikovana tako da ima šupljinu u svom središtu. Takvi eksplozivi se koriste u civilnom inženjerstvu, kad primjerice želite odrezati preciznu rupu u stijeni, recimo pri bušenju kad se traži nafta, ili kad treba precizno odrezati velik komad metala. No najpoznatije su po svojim protuoklopnim svojstvima i time ćemo se baviti danas. Ovaj video sam htio napraviti zato što sam primijetio da se smatra da kumulativne bojne glave djeluju tako da rastope oklop ispred sebe. To nije točno, iako sam i sam dugo mislio da je to tako. Puno izvora tu griješi, uključujući recimo i Wikipediju na srpskom, koja kaže Prilikom udara u oklop formira se tanki, usko usmjereni kumulativni mlaz visoke temperature koji ga topi na malom prostoru. Nisam našao sličan članak na hrvatskom jeziku. Engleska stranica ima drugačiji tekst koji ću prevesti na hrvatski i pokazati original na ekranu. Učinak prodiranja oklopa kumulativnim laznim punjenjem je isključivo kinetičke prirode. Projektiv nema eksplozivni ili zapaljivi učinak na oklop. Za objašnjenje kako kumulativna granata djeluje ću koristiti čonak na web stranici ScienceDirect, a povjetnica će biti u opisu. Članak je zapravo spoj više različitih znanstvenih članaka, a dobar je izvor jer prilično detaljno objašnjava mehaniku eksplozije i proboja oklopa. Princip na kojem kumulativno sredljivo djeluje se zove Monroe ili Neumannov učinak, po znanstvenicima koji su ga počeli istraživati krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Kumulativna bojna glava se sastoji od konično oblikovanog eksplozivnog punjenja s metalnom oblogom u sredini. Bojna glava može biti oblikovana kao polukugla, ali najbolji rezultat se postiže kad je kut šupljeg dijela 42 stupnja od sredine. Promjer bojne glave, količina, vrsta i kut eksploziva, kao i debljina i vrsta metala koji se koriste u metalnoj oblazi, su ključni faktori u tome koliko oklopa će biti probijeno. Još jedan ključan faktor jest udaljenost na kojoj bojna glava detonira, a to ćemo obraditi kasnije kad budemo pričali o protumjerama. Sila eksplozije pri detonaciji je uspjerena na sredinu šupljine i rastapa metalnu oblogu. Najveća sila se formira na najužem dijelu šupljine, koja sadrži najviše eksploziva. Zbog toga se rastopljena metalna obloga spaja u sredini šupljine, a budući da najveća sila dolazi sa stražnjeg dijela, formira se kumulativni mlaz na izlazu iz granate. Na svom vrhu on doseže brzinu od 3 do 8 km u sekundi, ovisno o obliku i veličini bojne glave. S koničnim oblikom u odnosu na polu kuglu formira se uži i dulji kumulativni mlaz, a to je ono što želimo postići jer tako maksimiziramo proboj oklopa. Kasnije ćemo vidjeti i druge primjere. Ovaj metalni kumulativni mlaz ne može rastopiti oklop. Ovdje postaje kompleksno jer iako metal ostaje u krutom stanju, putuje tolikom brzinom da se smatra da je u stanju plazme, super zagrijanog plina, te se zbog strahovitih brzina od 8 km u sekundi i mlaz i oklop ponašaju kao tekućina. Ono što je bitno je da kumulativni mlaz probija oklop kinetičkom silom metalnog projektiva nastavog iz unutarnje obloge koji se formirao uslijed usmjerenog djelovanja eksploziva. Metalni kumulativni mlaz udara u oklop tolikom silinom da se on razmiće i tako nastaje proboj. Koliko metala ili drugog materijala će biti probijeno, ovisi o faktorima koje sam ranije nabrojao. Nakon što metalni mlaz probije rupu u oklopu, kroz nju ulaze i plinovi nastali eksplozijom bojne glave. Zato se može čuti da kumulativna granata spali unutrašnja stenka. To je točno, ali ti plinovi su ušli u tenk samo zato što je metalni kumulativni mlaz probio rupu u oklopu. Sam eksploziv ne bi imao velik učinak na oklopu. Naravno da bi dovoljna količina eksploziva probila dovoljno tanak oklop, ali kumulativni mlaz sastavljen od metala u oblozi je ono što probija oklop. Mlaz mora biti tanak zato što se tako sila fokusira na manje područje koje onda lakše popušta, a duljina mlaza znači da njegovi sražni dijelovi daju dodatnu energiju proboja kad stignu do oklopa. Pri proboju se stvara velika količina gelera koji onda rade probleme unutar tenka. Zato moderni tenkovi imaju obloge od kevlara unutar tenka, da se čak i u slučaju neuspjevog proboja spriječi da geleri naude posadi. Međutim, dulji i uži mlaz je lagan, i stoga osjetljiviji na udaljenost od oklopa koji probijamo. Dakle, lakše gubi svoju probojnu silu s povećanjem udaljenosti. Zato je tipično da recimo prototenkovska granata tježi stvoriti uski brzi mlaz, jer se vrhom granate kontrolira udaljenost na kojoj se mlaz stvara primjerice protutenkovskim minama, recimo Jugoslavijskoj TMRP-6, 5 kg eksploziva se stavlja polukružno. To stvara sporiji i širi mlaz, koji međutim bolje zadržava svoja protuokopna svojstva na većim udaljenostima. Mina stvara metalni projektiv težine pola kilograma, koji putuje brzinom od 2 km u sekundi, te na udaljenosti od 800 mm i dalje probija 40 mm oklopa. Na istoj udaljenosti od 800 mm, uži kumulativni mlaz iz tenkovske granate bi se davno rasplinuo i ne bi imao značajan učinak. Zato je veličina i oblik bojne glave ključna za vrstu projektiva koji ju nosi i količinu oklopa koji želimo probiti. Kad se detonira na optimalnoj udaljenosti koja iznosi od 2 do 6 promjera bojne glave, može se postići proboj od 4 do 6 promjera bojne glave, a spominje se čak i 12 u nekim slučajevima. Optimalna debljina metalne obloge je 3% promjera za bakar, a gušći metali poput čelika ili wolframa mogu biti oblikovani u tanju oblogu, dok manje gusti poput aluminija moraju biti oblikovani u deblju oblogu da se postigne taj optimalni učinak. Ostatak čovanka se bavi stvarima poput brzine kretanja različitih dijelova mlaza, no mislim da smo dovoljno objasnili mehanički dio. Pogledamo kratko gdje se sve ove bojne glave koriste i na kraju kako se boriti protiv njih. Kumulativna prototenkovska oružja u obliku granata su se počela pojavljivati sredinom 40. godine u britanskoj, njemačkoj i francuskoj vojsci. Bez njih prototenkovska oružja poput bazuke, pancerfausta ili pijata ne bi bila moguća. Prototenkovske puške i magnetske mine su se pokazale nepraktičnima ili nedovoljnima, pa su ta nova oružja po prvi put omogućila pješacima da sa sobom nose oružje kojima se mogu boriti protiv tenkova na udaljenostima koje su bile ovisnom o oružju od 30 do 200 metara. Tako se kumulativna punjenja koriste i danas, prvenstveno u raznim protutenkovskim raketama. U Drugom svjetskom ratu, a i danas, koriste se i kao granate iz stopova, naročito onih nižeg pritiska, no kasnije ćemo pričati zašto se to koristi sve riječi. Važno svojstvo kumulativnih bojnih glava je da njihov proboj ne ovisi o brzini kojom dolaze do meti, za razliku od kinetičkih penetratora koji jako ovise o brzini projektiva. O tome sam napravio poseban video, poveznica je u opisu videa. Ono što je važno je da kumulativne bojne glave probijaju jednako oklopa i na minimalnom i na maksimalnom dometu. Stoga kumulativna bojna glava će jednako djelovati na oklop bez obzira da li se radi o recimo nepokretnoj magnetnoj mini ili raketi koja dolječe brzinom od 300 km na sat. Kinetički penetratori zahtijevaju velike cijevi i barutna punjenja da bi se povećao njihov učinak, što ta oružja čini teškima i kompliciranima, naročito ako želimo proboj oklopa na većoj udaljenosti, jer to možemo postići samo većom silom. U jednom trenutku SAD je skoro potpuno prešao na kumulativne granate za svoje tenkove, kroz tank Sheridan i njegov top, odnosno lancer raketa od 152 mm, niskog pritiska. Sličan top su pokušavaju ubaciti u ranu verziju Abramsa, dok im njemci nisu pokazali što može njihov čuveni Rheinmetallov top od 120 mm. Danas su takve granate sporedne u protuokopnoj upotrebi. Upotreba kumulativnih bojnih glava u raketama je jasna i drugog izbora u njima zapravo i nema. One su danas dosegle monstruoznu snagu i najnovije bojne glave u ruskim i drugim raketama mogu probiti i preko jednog metra homogenog čelika. Mine i čak improvizirana eksplozivna sredstva također koriste ovaj učinak. Koje protumjere onda imamo i koliko su učinkovite? Nekoliko je načina na koji se kumulativna punjenja mogu spriječiti u proboju oklopa. Prvi i najjednostavniji je detonirati bojnu glavu što dalje od glavnog oklopa. To se na engleskom zove stand-off oklop. Njemci su u drugom svjetskom ratu na svoje tenkove stavljali takozvane pregaće, šircen, koje su zapravo bile namijenjene tome da unesu rotaciju u metak protutenkovskih puški, ali su se pokazale kao vrlo korisne protiv oružja poput bazuke. Leopard 2 A6 je uveo špicasti oklop na vrhu kupole, koja je iznutra zapravo ista kao verzija A4. Špicasti oklop je samo dodatni navareni oklop koji povećava udaljenost na koju kumulativne projektili detoniraju. Amerikanci su na svoje tenkove i oklopnjake stavljali takozvani slet oklop, čelični kavez koji bi trebao detonirati ili zaglaviti bojnu glavu iz RPG-a koji su im stvarali velike probleme u Afganistanu i Iraku. Postoje praktični limiti koliko daleko možete postaviti takvu barijeru u kojem god obliku ona bila, ali njihova učinkovitost je bez prigovora protiv kumulativni bojni glava. Noviji oklopi više nisu samo čelični, već su to kompoziti različitih materijala. Zanimljivo je da moderni okopi imaju različite vrijednosti ovisno o tome da li se mjeri njihova otpornost na kumulativne ili kinetičke penetratore. Obično u tim brojkama otpornost na kumulativne veća. Primjerice, za rani model Abramsa se kaže da je prednji okop ekvivalent 700 mm homogenog čelika protiv kumulativnih punjenja i 350 mm protiv kinetičkih. Te vrijednosti naravno nisu egzaktne jer su vojna tajna, ali dobro ilustriraju činjenicu da različit sastav oklopa ima različitu otpornost na ove dvije metode probijanja oklopa. Još jedna inovacija koja je pomogla u borbi protiv kumulativne projektiva jest eksplozivno reaktivni oklop. Prve verzije, izraelski Blazer i sovjetski Kontakt 1, su djelovali samo protiv kumulativnih projektiva i u tome su bili vrlo učinkoviti i do 90%. Tek su kasnije verzije imale učinak i na kinetičke penetratore, eksplozivno reaktivni oklop ne samo detonira kumulativnu bojnu glavu dalje od trupa, već i stvara eksploziju koja remeti kumulativni mlaz. Dovoljno da se omogući glavnom oklopu da izrži udar oslabljenog mlaza. O tome sam napravio poseban video, poveznica u opisu videa. Zbog toga moderne brzotenkovske rakete od 80. na ovamo koriste tzv. tandem bojne glave. Prva manja ili prekursor bojna glava mora detonirati eksplozivno reaktivni oklop, dok druga probija glavni svoj. Unutar tenkovske granate baš i nema prostora da se ugrade dvije bojne glave. Kumulativna granata za tenkove, engleskog naziva HEAT, High Explosive Anti-Tank, je također bitno sporija od kinetičkih penetratora. To smanjuje domet i mogućnost pogotka u pokretnu metu. Sve to su razlozi zašto je danas manji fokus na kumulativnim prototenkovskim granatama i zašto se sve velike sile odlučuju za kinetičke penetratore za svoje tenkovske topove. Daleko od toga da će se kumulativna punjenja prestati koristiti, jer kao što sam rekao da cijelu klasu oružja, poput raketa ili danas dronova, alternativa ne postoji. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da je bio koristan. Pretplatite se na kanal ako niste, da ne propustite slične video u budućnosti. Nadam se da se uskoro opet vidimo.